Pa, ja sam Mihela i dobrodošla u moj kutak svemira. Trenutno pijem kapućino i baš sam neki vjerojatno baksuz jer će me nešto jednom prestane kačiti me po nešto drugo počne. Ali to nije bitno, danas pričamo o ljubavi prema sebi i mentalnom zdravlju kroz dejtanje i ulazak u vezu. Ulazak u vezu nekim ljudima se čini kao nešto potpuno prirodno, dok za neke ljude predstavlja velike strahove, nesigurnosti. I ako si jedna od osoba iz druge grupe, tada poslušaj moj video koji će te možda ohrabriti da napokon prevaziđeš svoje strahove i započneš neki novi život. Prva stvar koja je dakle bitna, naravno, jer ipak je ovo taj kanal, je tvoje mentalno zdravlje, odnosno i moje mentalno zdravlje. Ako si u depresiji, imaš napade panike ili neke druge poteškoće sa mentalnim zdravljem, veoma je bitno da osoba s kojom si u vezi i s kojom dejtaš razumije to i tvoja podrška. Možemo mi biti sami koliko god želimo, možemo biti sebi oslonac potpuno, ali tvoj partner mora biti neko ko je također tvoj oslonac. I što mi vrijedi netko ko me ne može saslušati kada me neke misli muče u glavi, ko me ne može držati tijekom napada panike, da se osjećam zaštićenom i što će mi realno ta osoba kako ja nisam sretna i smirena. Način na koje naše tijelo reagira kad smo s nekim puno nam više govori nego što mi mislimo. Ako ja osjećam neku čudnu energiju, vibru od strane tebe, jednostavno ti nisi osoba za mene. I taj grč u želucu ja često povezujem sa svojom anksioznosti i to je nekako moja intuicija da ta osoba za mene ili nije. Je li ta osoba za mene ili nije? Osoba s kojom završiš u vezi, osoba s kojom dejtaš i osoba koju voliš mora biti osoba koja je dobra za tvoje mentalno zdravlje u smislu da te nikad ne osuđuje i da te prihvaća baš tako kakva jesi. Dakle, to znači da će prihvatiti situacije u kojima bi radije drukčije reagirao, ali reagirao na taj način zaštiti tebe i tvoje zdravlje, tvoje osjećaje. Evo, primjerice, nalazite se u nekom klubu i sve je super, okej, podnosiš i međutim u jednom trenutku ne možeš više podnositi i želiš ići kući. Ta osoba, naravno, te vodi kući. Ta osoba te neće tjerati da ostaješ zato što se njemu ostaje. I sad to možda zvuči malo sebično s moje strane, ali to nisu neke situacije u kojima bi trebali drugčije postupiti jer to je u pitanju psiha i to je mučenje za osobu. Tako da, ako ne želiš da te neko muči, jednostavno, odmah se postavi tako. Ja sam doživjela više puta da, na primjer, kad bih pričala sa dečkima s kojima sam se dopisivala ili s kojima sam izašla na kavu, da spomenem da se čini da sam išla psihologu ili da imam neki poremećaj koji je naravno utjecao na moj život i onemogućio mi pozitivno razvijanje u svim aspektima života. A često sam dobila odgovor da sam jednostavno muljena ili da sam luda i što mi nedostaje u glavi. Iako to zapravo nije ništa što je toliko strašno sada da možete reći da ta osoba nije sposobna za biti u društvu drugih osoba. Ljudi su jednostavno needucirani i takva osoba ti zapravo ne treba koja će te osuđivati što ješ kod psihologa ili što piše antidepresive ili koja ti zapravo govori da su to sve samo gluposti u tvojoj glavi, da se skuliraš i naravno neke hot stvari koje ti govori da bi ti radio nakon dejta. Gledajte, za mene je bilo velike no. I čim bih dobila takvu reakciju, naravno da bih reagirala kako sam reagirala, a to je, oprosti, ali smatram da ti nisi osoba za mene, jer jednostavno nisi. I ja sam stvarno neplanski završila u vezi i drago mi je da jesam, jer sam stvarno sretna i voljena i sigurna, što mi je zapravo bilo najbitnije. A to možeš pogledati u mom videu na mom YouTube kanalu pod nazivom Anksioznost i ljubav, odnosno što je meni trebalo u vezi sukladno mojim osjećajima i mojim mislima. Druga stvar je tada često kad se počnemo s nekim dopisivati, kad počnemo dejtati, tada se naravno trudimo biti najbolja verzija sebe. Međutim, zar nije dobro pustiti malo tu osobu u drugu verziju tebe i pokazati nešto drugo, jer na taj način osoba zapravo zna u šta ulazi i s čim se treba nositi. S kojim strahovima, kojim traumama, ranama, nesigurnostima i slično. Evo, dečko i ja smo bili prijatelji prekprošle godine, prije nego što smo dakle ušli u vezu. I jednom u povratku iz McDonald'sa sam ja imala jako težak napad panike, dok su bili oni i naš drugi prijatelj.
naravno ja sam mislila da će to možda mog dečka sadašnjeg uplašiti, da se on jednostavno neće baviti s time, jer nekome ko to vidi čini se onako čudno i teško je, znači nekad se ne žele baviti sa depresivnom, suicidalnom osobom i osobom koja dobije napad panike jer je malo previše glas na glazbu ili previše ljudi. I ta osoba se mora baviti s time, zato što te voli. To sve dolazi iz ljubavi, ne dolazi to iz moranja, ne dolazi to iz nekog pravila, nego jednostavno koja osoba koja te voli prihvatit će svaku verziju tebe u svakom obliku. Dakle, prihvatit će te i u haljini, prihvatit će te i u pijami. To su ono kao dva banalna primjera, ali znaš što želim reći. Stvari koje treba znati tijekom dejtanja u vezi mentalnog zdravlja. Prva stvar, ako ta osoba ima tebe i još njih 20 na listi sa istim porukama, sa istim snapovima, sa istim riječima, to je jednostavno veliki no-no. I meni je nekako prvo bilo odbojno u početku, što je bilo toliko su na Snapchatu, dok nisam shvatila da sam zapravo bila jedina. No naravno mi možemo svojiti neke predrasude. Osoba koja te voli i osoba koja je tvoj materijal za vezu će ti to pokazati. Neće se ti morati pitati i slušanje tijela je nekako meni bilo najbitnije kad se radilo o dejtanju i izboru partnera. Ja sam morala dakle prva proraditi neke svoje nesigurnosti i prošlost kako bih ja uopće mogla biti spremna za vezu. I naravno da je to bio proces koji jako dugo trajao i zapravo sam iznenađena što sam uopće uspjela nakon već takvog vremena ući u nešto novo. Međutim, znala sam da moram prvo riješiti sama sebe i pomoć sebi kako bih ja prvenstveno bila dobar materijal za vezu, a tek onda tražila materijal za mene. To ljudi nas sam zaborave. Dakle, ljudi ulaze odmah nakon veze u vezu i na neki način zapravo liječe svoju ranu iz prošle veze na sadašnjoj vezi, što je zapravo loše za obje strane. Ne samo za ovu osobu koja je osoba s kojom nošu vezu. A danas neki ljudi nas ne znaju biti sami i radije biraju da budu s bilo kim, samo da nisu sami, jer oni moraju biti u statusu veze. Takve ljude treba izbjegavati, jer takvi ljudi nikad neće dati dovoljno ljubavi, pažnje i nježnosti i brige kako zaslužuješ. Moraš znati što zaslužuješ i moraš znati na koji način ćeš to sebi ostvariti. Nisam dobila što zaslužujem, činjenica je da nisi zapravo ni znala što zaslužuješ, koliko vrijediš i na koji način to trebaš sve dobiti. Mene moj dečko može tretira kao princezu iz razloga što je njega jednako tretiran kao mog kralja. I to je neki obostrani odnos koji jednostavno mora teći. I veza mora biti dobra za mentalno zdravlje, jer ako ti zbog osobe imaš strahove, napade, panike, ako ti zbog osobe si nesiguran, sumnjaš u sebe i ako ti sebe uspoređuješ sa drugim djevojkama kojima lajka slike na Instagramu, polugole slike na Instagramu, zar ti stvarno treba takav dečko? Zar ti stvarno treba djevojka koja samo čeka da joj se neko javi na Snapchatu pa da vidi koja je bolja prilika? Tako da, samopoštovanja uvijek treba biti u svakom odnosu. Ne samo u odnosu sa dečkom, curom, nego u svim odnosima. Na neki način meni zapravo dejtanje bilo zamorno i na neki način zapravo ja nisam uopće htjela dejtati, ali sam željela nakon dugo vremena u životu jednostavno vidjeti gdje će to ići, na koji način će to teći i htjela sam vidjeti što ja zapravo želim u muškarcu. I iskreno znam da mi je ovo posljednja veza u kojoj se nalazim, jer sada moram ponovno prolaziti kroz sve to, bilo bi mi jako teško. Ponovno prolaziti kroz prekid, ponovno prolaziti kroz tu samoću. I opet na neki način zapravo je dobro neko vrijeme biti sam, jer možeš shvatiti što si, tko si, što voliš i što zaslužuješ. Tako da ako se trenutno sami, iskoristite to vrijeme dok se sami, kako bi zapravo shvatili sve te stvari koje sam vam navela. A ako ste trenutno u vezi, ne osjećate se ispunjenima u toj vezi i sretnima, mislim da je vrijeme da zapravo razmislite o vašim prioritetima. Tako da vam se svoj vlog svidio i za više sadržaja o mentalnom zdravlju, ljubav prema sebi i samopoštovanju, slobodno kliknite subscribe.